Ni 27 godina od rata oni koji su branili grad nisu dobili obećano. Zemlja na Nuncijati im je dodijeljena prije 9 godina, no od toga još ništa. Općoj bolnici Dubrovnik doniran aparat za limfnu drenažu, potreban za liječenje limfedema, jedne od komplikacija liječenja karcinoma dojke. Župa Svetog Mihajla u Lapadu proslavila svog zaštitnika. Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji, vi pratite tjednik Dubrovačke televizije. Župan Nikola Dobroslavić u kolovozu je najavio kako će natječaj za mjesto pročelnika Upravnog odjela za poslove župana i Županijske skupštine biti raspisan kroz mjesec dana. Rujan je na izmaku, a natječaja još nema. Raspisivanje natječaja za ovo mjesto zakonska je obveza koje su u županiji svjesni. Moramo imati pročelnike izabrane po javnom natječaju i to ćemo svakako učiniti. Evo, nismo uspjeli do sada, ali to nam je obveza i nju ćemo ispuniti. Trenutni vršitelj dužnosti pročelnika je dugogodišnji djelatnik županije Maro Hadžija, koji je na toj poziciji zamijenio Nikolu Babića. Župan je Hadžijom, kako kaže, zadovoljan. Vršitelj dužnosti je dugo godina već u tom odjelu, odnosno u zajedničkim službama, i on dosta dobro pokriva, ali naravno da manjak jednog čovjeka uvijek je manjak. Tako da mi moramo provesti taj postupak, dobiti čovjeka. On može biti naravno iz sadašnje administracije, a može biti izvana. Iako se mogu čuti razna šuškanja o potencijalnom novom pročelniku, prvi čovjek županije ih odbacuje. Inače se natječaj raspisuju, mogu se javiti svi zainteresirani. Naravno, mora ispuniti uvjete natječaja i onda po posebnoj proceduri koja je poznata za izbor najboljeg kandidata određuje se tko će biti novi pročelnik. Inače, sam natječaj bit će raspisan kroz sljedećih mjesec dana. Prije nešto više od godinu dana gradska vlast osnovala je upravni odjel koji će se baviti europskim fondovima i međunarodnom suradnjom. Zašto oporba nije oduševljena njegovim radom te koliko je zadovoljan sam gradonačelnik, provjerila je naša ekipa. Gradonačelnik Mato Franković otvaranje upravnog odjela za europske fondove, regionalnu i međunarodnu suradnju najavio još na 4. sjednici gradskog vijeća 31. kolovoza prošle godine. 15 dana poslije privremenom pročelnicom imenovana je HDZ-ova Zrinka Raguž, koja je ta pozicija potvrđena 15. svibnja ove godine. Već godinu dana gradonačelnik za odjel ima samo riječi hvale. Jer ja sam zacrtao cilj u 4 godine 700 miliona kuna iz europskih fondova i sigurno grad Dubrovnik može postići taj cilj. Oduševljenje osnivanjem odjela ne dijeli HNS, iz koje kažu kako je njegovo postojanje nejasno, obzirom na Dubrovačku razvojnu agenciju koja bi se trebala baviti fondovima. To im nije jedina kritika. Čujemo gradonačelnika koji se busa u prsa da je grad povukao 60 milijuna kuna iz europskih fondova, što je na manju ruku laž, jer to su novci zapravo iz ministarstva. To je, evo, imate čisti primjer za sada za ove spremnike. Za razvrstavanje otpada, mislim oko 4 milijuna kuna, grad što je trebao je zapravo popuniti tablice, a i ministarstvu koliko treba spremnika. S druge strane, Franković ovakve kritike potpuno odbacuje. Ministarstva sukladno pravilima i direktivama Europske unije su posrednička tijela, mi imamo više posredničkih tijela u Republici Hrvatskoj, imamo Ministarstvo regionalnog razvoja, imamo jednim dijelom Ministarstvo zaštite okoliša i jednim dijelom Ministarstvo mora, prometa i veza. Oni su posrednička tijela putem kojih se distribuiraju novci, da tako laički objasnimo našoj oporbi, prema jedinicama lokalne samouprave koje udovoljavaju kriterijima. Količina sredstava koje je grad povukao u posljednjih godinu dana značajno je porasta i to je činjenica. Koliko je to zasluga nadležnog upravnog odjela te kako će on dalje funkcionirati, pokazat će vrijeme. Je li Brunodić li napustio HNS ili nije, i dalje ostaje nepoznanica. Službeni zahtjev za ispisom iz stranke nije poslao. No po stavu županijske i gradske organizacije dalo bi se zaključiti kako su ga već otpisali. Na proteklim lokalnim izborima Bruno Dičeli bio je kandidat HNS-a za zamjenika gradonačelnika. A sad stiže vijest kako je stranku napustio, i to navodno zato što je umjesto njega u gradsko vijeće ušla Marina Vučković-Matić. Iz županijske i gradske organizacije kažu kako o njegovu odlasku nisu obaviješteni.
Ono što moram reći da Bruno trenutno nije ni u državi, tako evo kad se vratimo pa ćemo znati zapravo. Ali ono što je važno da jedan čovjek ne čini stranku. Svi su u HNS došli sami, nitko ih nije prisiljavao, tako ako netko želi napustiti stranku zbog nekih razloga, da li su to privatni, da li su to poslovni ili neki treći, bit će nam žao, ali nikome vrata nisu zatvorena. Dičeli nije odgovarao na naše telefonske pozive, stoga njegov komentar nismo uspjeli dobiti. Prije njega stranku su između ostalih napustili i Andro Vlahušić, Mario Tevšić i Matija Čalem-Ratović, no čelnici ističu kako nema govora o slabljenju HNS-a. Jedan čovjek ode, 10 ljudi dođu, tako da imali smo dosta odlazaka, imamo i novi dolazaka, tako da ponavljam, jedan čovjek ne može činiti stranku, što je se dokazalo i prije, HNS i dalje nastavio funkcionirati. Inače, Dubrovački HNS je nedavno dobio drugu vijećnicu, a navodno bi do sljedećeg ljeta mogli dobiti i trećeg predstavnika te osnovati svoj klub u vijeću. Pojedini dubrovački branitelji od grada su još 2009. trebali dobiti zemljište na Nuncijati, no do danas se to još nije dogodilo. Gdje je zapelo, pojasnili su nam bivši i aktualni gradonačelnik. Gordan Čavar i Miljenko Lazarević samo su dvojica od 60-ak dubrovačkih branitelja koji još čekaju na zemljište koje im je formalno pripalo prije gotovo 10 godina. Lokacije su se s vremenom mijenjale, a ishod ostao isti. Ja sam bio među 12 ljudi kome je obećana ta zemlja, na Babinom kuku. Tad ja još nisam bio oženjen, ja sam vodio moju curu da je pokažem otprilike gdje je to, iznad hotel Kompasa prema Neptunu. Nedugo zatim utvrđeno je kako dodijeljeno zemljište uopće nije gradsko. Rješavanje problema obećavale su brojne gradske vlasti i sazivi vijeća, no donesene odluke ostale su mrtvo slovo na papiru. Ja sam za to čitavo vrijeme potrošio 80.000 eura u postanarstvo. Međutim, da je meni obećano, u stvari da mi ništa nije obećano, je vjerojatno išao u realizaciju nekoga kredita ili nečega kako i mnogi drugi, kako su se ljudi borili, razumiješ? I ništa, ja ne bi nikome zamjerao. Razočarani zbog niza neispunjenih obećanja, 2013. su se branitelji ujedinili u odbor kako bi požurili proces dodjele zemljišta, a tada im je prepričavaju Vlahušić obećao da će do jeseni 2015. dobiti zemljište. Sad ste opet neki obećali, onda te kao UNESCO to nešto zabranio i to tako ide svojim tokom. Godine čine vrijeme, čine nema problem. Lazarević i Čavar osjećaju se izigrano. Bivši gradonačelnik objasnio je zašto branitelji nisu zbrinuti tijekom njegova mandata od 2009. do 2017. Kada niste dobili stan nakon 28 godina, tada sam i ja snosim dio odgovornosti. Trebalo je završiti UPU i trebalo je točno napraviti projekte svake kuće, pojedine lokacije, i taj posao smo priveli kraju, ali nažalost nije usvojen na gradskom vijeću zato što je u međuvremenu došle smjernice UNESCO-a. Čeka se očitovanje Ministarstva kulture, napominje Vlahušić, no ističe kako bi danas sve učinio drugačije. Najlakše je bilo kupiti i dati 60 milijuna kuna za zemljište, ljudima obećati krivu lokaciju, nakon toga više niste mogli to tako lako ispraviti. Da sam mogao birati prije 2009. godine, sigurno bi dobili branitelji lokaciju sa uređenom infrastrukturom, a ne u sred pustinje ničega bez infrastrukture, i to stoji danas tako. Aktualni gradonačelnik svjestan je problema. Grad Dubrovnik je započeo proces izrađivanja HIE, studije utjecaja na kulturnu baštinu, povijesnu baštinu grada Dubrovnika. Obzirom da je naselje Nuncijata uključeno u buffer zonu sukladno posljednim smjernicama Ministarstva kulture. Franković očekuje kako će se već sljedeće godine početi dodjeljivati zemljište braniteljima na Nuncijati. Lazarević i Čavar naslušali su se obećanja, ukoliko ovaj put ono bude ispunjeno, riješit će, kaže, životno pitanje koje im ni gotovo 30 godina od rata ne daje da mirno nastave svoj život. Agencija za društveno poticanu stanogradnju, odnosno APOS, u Dubrovniku je otvorena prije više od 10 godina. Koji su zadaci ove agencije i koliko se za njeno poslovanje izdvaja iz gradskog proračuna, donosimo u minutama koje slijede. Grad Dubrovnik imao je obvezu osnivanja Agencije za društveno poticanju stanogradnju kao preduvjeta za projekte POS-ovih stanova. Sukladno ovom zakonu o poticajnoj stanogradnji, društvenoj poticajnoj stanogradnji, grad Dubrovnik, odnosno sve jedinice lokalne samouprave koje su željele sudjelovati u takvom obliku stanogradnje, imale su obvezu osnivanja agencije za obavljanje tih poslova, tako da je taj posao, odnosno agenciju, je osnovao tako i grad Dubrovnik. Agencija danas ima samo jednog zaposlenog,
nadležnog, i to ravnatelja, a uloga ovog tijela je posredstvo između grada i države te korisnika POS-ovih stanova. Djelo je isključivo prema Zakonu o društveno poticajnoj stanogradnji. Znači, djelo je kao produžena ruka grada Dubrovnika i sve u području društveno poticajne stanogradnje agencija obavlja u ime grada. Inače, grad za agenciju izdvaja značajna sredstva kako bi se pokrilo poslovanje. Ove 2018. iz proračuna grada izdvojeno je 420.000 kuna za funkcioniranje ove agencije. To je nekakav maksimalan iznos koji vjerojatno neće ni biti u potpunosti iskorišten i sva neiskorištena sredstva, odnosno razlika, vraća se nazad u proračun grada. Ravnatelj ističe kako je agencija do sad realizirala i jedan projekt, no intenzivno se radi na novima. Za sada se uspjelo samo jedan projekt u Mokošici POS 2, a POS 1 je išao preko grada Dubrovnika, preko drugih tijela grada. Koliko projekata će agencija realizirati, te hoće li biti plodonosnija u sljedećem razdoblju, ostaje za vidjeti. S radom je počeo internetski portal na kojem se mogu ocijeniti dužnosnici i službenici poput gradskih pročelnika. Građani oduševljeni, a gradonačelnik siguran kako je portal nezakonit. Internetsku stranicu s imenima dužnosnika i službenika iz Dubrovnika, Rijeke, Varaždina i Zagreba pokrenula je udruga na čelu s dubrovačkom odvjetnicom. Ocijeni me je rezultat moje frustracije. Jeli. Ja kao i svi građani sam značajan, a pogotovo kao odvjetnik, jeli, sam značajan dio života provodim u raznim čekonicama, hodnicima, po uredima, šalterima. Imate službenika koji su fenomenalni, za koje ne možete vjerovati da ti ljudi rade taj posao za tako mali novac. Oni su nažalost u manjini. Ocjenjivati i komentirati se može imenom i prezimenom, ali i anonimno, uz prethodnu registraciju. Nadam se da će ovaj sustav omogućiti da ocijenimo stvarno one sjajne, vrijedne ljude koji nam pomažu, koji omogućavaju da taj sustav uprave funkcionira, da damo lošu ocjenu, komentar, neku vrstu pritužbe na sve one koji ne rade dobro svoj posao i na taj način prvo javni novac kojim su oni plaćeni pada u propast i otežavaju, jel? Život i rad. Namjeru udruge da svi kojih se plaća javnim novcem dobiju ocjenu i komentar, gradonačelnik smatra nezakonitom. Kaže kako službenici nisu političari, te nema razloga da ih se ocjenjuje. Portal je došao do podataka, ja bih rekao, jednom određenom zloupotrebom, jer je gospođa koja je pokrenula sam portal tražila od grada Dubrovnika po pravu na pristup informacija popis službenika i onda je zloupotrijebila to i te službenike stavila na portal da ih sada svi ocjenjuju. Sukladno GDPR-u mi smatramo da je to protuzakonito. Franković dodaje kako službenike može ocijeniti jedino njihov poslodavac, grad Dubrovnik. Iz gradske uprave će poslati i dopisa s zahtjevom da se zaštite podaci djelatnika. Dodajmo kako je portal u kratkom vremenskom razdoblju postao jedna od glavnih tema na društvenim mrežama, a građani hvale ovakav način ocjenjivanja djelatnika u javnoj službi. Društvo prijatelja Dubrovačke starine u dogovoru sa županijskom lučkom upravom obnovit će jedan od simbola grada, valobran kaše. Županijska lučka uprava već neko vrijeme planirala je obnovu kaša, no problem je bio financijski aspekt ovog projekta. Mi smo napravili projektnu dokumentaciju koju smo uložili oko 1 000 000 kuna, međutim nismo mogli isfinancirati cijeli taj projekt budući da je prezahtjevan financijski za županijsku lučku upravu. Dogovorili smo se sa društvom prijatelja Dubrovačke starine kojom se ovom prilikom zahvaljujem. Oni će preuzeti projekt i samu obnovu financiranja valobrana kaše. Iz društva su također potvrdili dobru suradnju sa županijskom lučkom upravom, a kako kažu, ovaj projekt su vrlo rado prihvatili. Mi u društvu prijatelja smo uvijek smatrali da su kaše važan objekat, kako fortifikacijski, dakle i dio zidina, kao i dio gradske luke, i mi smo ga uvijek i željeli obnoviti. Međutim, nismo bili zadovoljni s projektom koji je županija naručila i imala i zato smo malo oklijevali. Na kraju smo prihvatili na način da ćemo prvo mi snimiti postojeće stanje i to smo već naručili, ti su radovi već počeli, a kad budemo imali snimak postojećeg stanja, onda ćemo prema tome zadati projektne zadatke projektantu kojeg odaberemo.
Sanacija kaša prioritetan je projekt, no najvažnije je prvo utvrditi točno stanje valobrana. Upravo je naš akcent na tome da snimimo postojeće stanje i da tome poslu pristupimo odgovorno, ali i hladno i onako kako treba raditi svaki posao. Već stoljećima valobran kaše jedan je od simbola grada. Projekt obnove vrlo je važan kako bi valobran ostao na ponos Dubrovnika i svih njegovih građana. Radovi na Lapadskoj školi trebali su ovoga tjedna biti gotovi, no čini se kako ništa od toga. Provjerili smo gdje je zapelo. Radovi bi prema najavi zamjenice gradonačelnika Orlande Tokić trebali biti gotovi 20. listopada, sve zbog nepredviđenih okolnosti. Nažalost, u tvornici u Italiji koja nam je isporučitelj prozora, došlo je do nekakve havarije koja je isključila mogućnost rada sa troja i dostavljene su na izvođač, nam je dostavio i dokaze. O istome, dakle, neke okolnosti na koje niko nije mogu utjecati. Isporuka je započela, a u tijeku je ugradnja prve pošiljke prozora. S obzirom kako je školska godina počela, dovode se u pitanje uvjeti za rad učenika i profesora. Ravnateljica škole tvrdi kako sve ide u najboljem redu. Jer imamo zamjenske 4 učionice u drugom traktu, tako jedino što je bitno je da se na taj način radovi izmjenjuju i onda nastava ide naravno u izmještenim učionicama, ali su uvjeti što se tiče rada, dakle kvalitetni, zadovoljavaju pedagoški standard. Do sada se nije spominjalo kako je tijekom postavljanja izolacije na krovu zbog kiše nastala šteta u knjižnici, ali i u još nekoliko prostorija. Procurile na par mjesta, ne samo u knjižnici, nego i u uredima od ravnateljice i u hodnicima jednog krila. Međutim, šteta je sanirana o trošku izvođača, jer to je naravno, bez obzira što na to nije mogao utjecati, njegova obaveza. Sanirano je, knjižnica je u funkciji, sve su prostorije u funkciji, nije nastala nikakva pretjerana šteta. Iako bi se očekivalo da će zbog odgode cijena radova porasti, Tokić nas uvjerava kako do toga ne može doći. Ovo su nepredviđene okolnosti, sve je u okviru ugovorene cijene. Rok će se prolongirati, pristupilo se reviziji ugovora, odnosno aneks ugovora, samo po pitanju roka. Trenutno je taj aneks ugovora na odobrenje u Fondu za zaštitu okoliša koje je nama tijelo koje nam mora to prvo odobriti. Načelno odobrenje od njih smo već dobili, s obzirom da su obrazloženje ona na koje mi nismo mogli utjecati, neće imati nikakvog utjecaja ni na financiranje europskih fondova ni na naše vlastiti udio u svemu tome. Ukoliko se radovi do 20. listopada ne završe, izvođač bi trebao očekivati penale sukladne zakonu o gradnji, napominje Tokić. Novi zakon o udomiteljstvu koji bi uskoro trebao stupiti na snagu donosi mnoge promjene u procesu udomljavanja djece. Kakva je situacija u Dubrovniku i u našoj županiji po pitanju udomljavanja? Provjerili smo u Domu Maslina, ali i s pravobraniteljicom za djecu. Nacrt prijedloga zakona o udomiteljstvu je prihvaćen, a trebao bi omogućiti obavljanje udomiteljstva kao zanimanje, ali i donijeti još beneficija, kao što je specijalizirano udomiteljstvo za najtežu kategoriju korisnika, uz odgovarajuću naknadu. U našoj županiji, naime, udomiteljstvo i nije toliko razvijeno. Ukupno na području Dubrovačko-neretvanske županije postoji 8 udomiteljskih obitelji. Ono što kao pravobraniteljica za djecu uočavam je da Dubrovačko područje nema dovoljno razvijenu udomiteljsku skrb o djeci, a vidim da su ljudi tamo iznimno senzibilizirani za potrebe djece, jer su skloni i financijski podržati svaku aktivnost koja se provodi u cilju zaštite prava i dobrobiti djece. To je primjerice vidljivo kroz brojne donacije koje ostvaruje jedini dom za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi na području Dubrovačko-neretvanske županije, a to je Dječji dom Maslina u Dubrovniku. Osim povećanja naknade za udomiteljstvo te ostalih značajki novog zakona, on predlaže i pružanje stručne pomoći udomiteljima kroz intenzivnije kontakte sa stručnim osobama. S kojim se izazovima susreću potencijalni udomitelji, pojasnila je ravnateljica Dječjeg doma Maslina. A što se tiče udomiteljstva, sve se djeca u biti mogu prilikom odvojena od svojih roditelja udomiti, ali tu postoje nekad djeca što troje i više braća i sestora, gdje sadašnji udomitelji nemaju kapaciteta za to, znači ne mogu domiti petoro ili sedmoro braća i sestora. Postoje djeca koja su teško odgojno zapuštena, što isto tako se neka procjenjuje i s udruženim smetnjama, gdje se isto stave pri ustanovu, jer mi sa svim stručnom podrškom
i mi nekad imamo teškoća i problema. Upozorila je i na problem koji se ponekad pojavljuje kod udomitelja ili potencijalnih udomitelja. Posvojitelj je posvojitelj, udomitelj je udomitelj. Znači, to ipak nije, jer poslije, kad, ako se dijete, prvi je cilj da se dijete vrati u biološko obitelj. Znači, ako je dijete udomljeno, a ti zamišljaš da ćeš ga posvojiti, onda postoji problem. To se djete, ljudi se, i djeca se i ljudi emocionalno vežu, znači ipak tu mora postojati granicu što je udomiteljstvo, što je posvojanje. Novi zakon trebao bi donijeti pozitivne promjene djeci u domovima, te novim potencijalnim udomiteljima, kojih bi sa stupanjem zakona na snagu trebalo biti više nego sada. Prije 4 mjeseca grad Dubrovnik je predstavio novu internetsku platformu. Kalendar događanja zamišljen je kako bi nudio sveobuhvatne informacije o kulturnim, društvenim, sportskim i drugim događanjima u Dubrovniku, a sve kako ne bi došlo do preklapanja. Preklapanja je bilo, no što o svemu misle u gradskoj upravi? Kalendar je namijenjen svima koji prate kulturnu ponudu grada, ali i svih drugih događanja. Razlog pokretanja jest učestalo preklapanje događanja kao i svojevrsno gubljenje potencijalne nove publike. Ja sam zadovoljna onim dijelom koji se odnosi na naše kulturne ustanove, jer ja zaista mogu reći da oni prate i jako paze da se događaja ne preklape. Ovo što se preklapa, to su individualni organizatori ili udruge kojima očito nije stalo da budu uvršteni u kalendar događanja ili možda ne znaju kako će doći do toga da budu u njemu. Platforma je zamišljena kao informativni pult, ali i određeni korektiv događanja. Tepšić je istaknula kako je svakom u interesu biti u kalendaru događanja. Pozivam još jedan put ovim putem sve one koji to nisu da otvore na stranicama grada Dubrovnika kalendar događanja i vide koliko je to zapravo lijepo i vrijedno, da možemo omogućiti zainteresiranim posjetiteljima da budu na tim kulturnim događanjima i ostalim događanjima, jer ih ima jako puno, a publike i nema tako puno, i stoga je prava šteta da se događanja preklapaju. Do sada je u ovaj kalendar unesen veliki broj različitih događanja, a ovim putem pozvani su organizatori da na vrijeme planiraju i prijave projekte kako bi se poboljšala platforma, opravdalo njeno postojanje i, naravno, privukla i proširila publika koja prati takva događanja. Ono što je najvažnije jest suradnja i uključenje široke publike kako bi projekt u potpunosti zaživio. U Dubrovniku je registrirano više od 9000 pasa, a ukupan broj kućnih ljubimaca puno je veći. No godišnje se vrlo mali broj životinja, nakon što uginu, propisno zbrinjava, što predstavlja zdravstveni i higijenski problem. Nije htio dati, ipak je on Dubrovčanin. Gdje završavaju posmrtni ostaci kućnih ljubimaca te ostalih domaćih životinja koje uginu u Dubrovniku i okolici, te kako se zbrinjavaju, do sada nismo točno znali. Zato smo odlučili porazgovarati s veterinarom Brankom Širokim, koji zbrinjava ostatke svih životinja na našem području. Na poziv vlasnika dolazimo ili u ambulante ili kod vlasnika doma i sa specijalnim vozilima, i naša služba te lešine preuzima i vodi i vozi ih u naš terminal na Grudi u Konavlima, gdje imamo dubinsku hladnjaču specijalno namijenjenu za to, i nakon 10, 15, 20 dana, ovisi kad se određeni broj skupi, zovem Agroproteinku, ona dolazi iz Sesvetskog Kraljevca, zapravo iz svoje prve postaje, to je u Zadru, i to pokupe i oni to vode u Sesvetski Kraljevac, gdje tamo slijedi termička prerada. Unatoč tome, potpuno nesrazmjerno broju kućnih ljubimaca u Dubrovniku, iako ih se malo zbrinjava na navedeni propisani način. Ljudi to radi na svoju ruku, tako nemao mi tih lešina, pasa, mačaka, možda, pa ne znam, 40-ta godišnje. Dakle, nije to sve. Iako nije dozvoljeno životinske ostatke pokapati na svoju ruku, te iako ne postoji krematori za životinje nigdje osim u Samoboru, najveći zdravstveni i higijenski problem ipak predstavlja nepropisno zbrinjavanje nusproizvoda životinskog podrijetla, za koje su većinom odgovorni hoteli, restorani te kućanstva, koja nerijetko te nusproizvode smatraju biološkim otpadom, što nikako nije slučaj. I tu jasno u tom zakonu piše da tu ne spada u biootpad nusprodukti životinskog porijekla, a to su, da nabrojim, meso, mesni proizvodi, riba, riblji proizvodi, suhomesnata roba, mlijeko, mliječni proizvodi, jaja, i da ne nabrajam dalje. To ne smije ići u biootpad i to ne smije ići na Grabovicu, a ide.
Humanitarna akcija udruge Pink rezultirala je svečanom primopredajom aparata za limfnu drenažu Dubrovačkoj općoj bolnici. Limfedem je jedna vrlo neugodna komplikacija koja se javlja kao nuspojava operacije pazuha koja je sastavni dio onkokirurških zahvata karcinoma dojke i značajno narušava kvalitetu života pacijenta. To su najčešće onkološki pacijenti nakon operacija karcinoma dojke ili karcinoma zdjelice, gdje onda dolazi do otekline udova, odnosno limfedema, a taj aparat služi u prevenciji i također u liječenju. Vrijednost aparata je oko 40.000 kuna. Mi smo sa ovim aparatom, sa današnjom donacijom, opremili 5. bolnicu. Dakle, mi smo opremili 3 bolnice u gradu Zagrebu, opremili smo bolnicu Varaždin i evo bolnicu Dubrovnik. Sredstva za kupnju aparata priskrbio je Valamar Riviera, čime je uvelike potpomognuto humanitarnoj akciji koja je započela 1. ožujka ove godine, kao i lokalnoj zajednici. Želimo biti odgovorni prema razvoju naših destinacija, ne samo u smislu razvoja turizma, nego i razvoja kvalitete života i razvoja zdravstva. Inicijativa je potekla od saborske zastupnice Sanje Putice. Jako veliki broj žena koji su oboljele od karcinoma na dojci, ali i ostalih onkoloških bolesnika, zaista nas potiče na zabrinutost i na razmišljanje o tome kako pomoći, a pogotovo u prevenciji. Dubrovačka je bolnica jedina na području Južne Hrvatske i od strateškog je značaja, jer izravno pokriva oko 130.000 stanovnika, a ljeti županija zna brojiti i do 2 milijuna turista. Sigurno da je jedan doprinos onome što mi zapravo težimo, da jednog dana ova bolnica bude klinička bolnica. Tako da je to sigurno veliki plus za naš odjel fizikalne terapije i za cjelokupnu medicinu koju obavljamo. Donacija ovog vrijednog aparata omogućiti će službi za fizikalnu terapiju da se s ovim problemima nosi još kvalitetnije i bolje. U sklopu obilježavanja Europske godine kulturne baštine, a ususret Orlandovoj godini, na Stradunu je održana prezentacija primjene suvremenih 3D tehnologija u očuvanju kulturne baštine. Na predstavljanju je bila i naša ekipa. Orlandov stup simbol je grada, a kako bi on to i ostao i kako bi krasio grad još godinama pa i stoljećima, Ministarstvo kulture, Konzervatorski odjel u Dubrovniku, Zavod za obnovu i Hrvatski restauratorski zavod udružili su snage. Početak, utvrđivanje stvarnog stanja stupa. Dakle, situacija sa stupom je takva kakva je, prouzrokovana nekoliko različitih uzroka i prvo što je bilo nužno potrebno napraviti je revizija postojeće dokumentacije u suradnji naravno sa svim institucijama koje su do sada na tome radile, te naravno napraviti inicijalno mikroskeniranje kako bi postigli cjelovitu dokumentaciju. Podaci se prikupljaju suvremenim tehnologijama kako bi proces očuvanja i obnove Orlanda bio što kvalitetniji. Pa ono što je specifično za ono što mi radimo i surađujemo s muzejima, sa Hrvatskim restauratorskim zavodom i Ministarstvom kulture je inženjerski pristup prikupljanja prostornih podataka. Dakle, mi dokumentiramo i vrhunskim i, kako bi rekao, suvremenim tehnologijama prikupljamo podatke, odnosno objekte koji su vezani uz kulturnu baštinu za potrebe daljnjih projektiranja, odnosno svih ostalih projekata koji su vezani uz očuvanje kulturne baštine. Važnost i očuvanja simbola grada svjesni su i u gradskoj upravi koja je i pokrenula projekt Orlandove godine. Važno je i ono što mu mi želimo zapravo da za ovih sljedeće godine kad obilježavamo 600 godina, evo naše obaveze da omogućimo da doživi i sljedećih 600 godina i u tom smislu zapravo su sve aktivnosti naše i usmjerene, ali koliko je važan segment pripreme programa, još je važnije zapravo da se pokrenuo proces njegove obnove. Mi svi Orlanda doživljavamo na poseban način i on to i zaslužuje, on je zapravo simbol našega grada i kao tako je dakle iznimno važan svima nama. Sam stup laserski će se skenirati, utvrdit će se razina oštećenja, a sve u sklopu aktivnosti vezanih za skrb i planiranu obnovu spomenika. Blagdan Svetog Mihovila svečano je proslavljen u Lapadu. U crkvi Svetog Mihajla služena je sveta misa na kojoj su uz brojne vjernike bili i pripadnici policije koji su i na taj način obilježili dan svoga zaštitnika. Svečano je u župi Svetog Mihajla, a u crkvi zaštitnika ove Dubrovačke župe vjernici su se pripremali i kroz trodnevnicu. Povijest nam pokazuje kako postoji jedna duboka ukorijenost našega čovjeka
u vjeru u Boga i sigurno da su u tim teškim trenucima računali sa Bogom i na poseban način sa zaštitom i pomoći svetih anđela čuvara i svetoga Mihajla. I nije sigurno slučajno da je hrvatska policija na razini, dakle cijele Hrvatske, izabrala svetoga Mihovila kao zaštitnika hrvatske policije. Veliki broj vjernika pohodio je župu Svetog Mihajla, a na misnom slavlju bili su i dubrovački policajci, koji su na ovaj način proslavili blagdan svoga zaštitnika. Sjetili smo se znači svih naših poginulih i nestalih, položili vijence na groblju Boninovo i ispred policijske uprave, a ovo misno slavlje je znači vrhunac te naše proslave i obilježavanja dana policije. Ovaj dan nama kao policajcima znači puno. Ipak je to naš dan, dan našeg zaštitnika, nastojimo ga kroz ove sve manifestacije, a isto je tako i kroz naša druženja, na neki način primjereno obilježiti. Predvoditelj slavlja bio je fra Ivo Pavić, župnik iz Šurkovca u Bosni i Hercegovini, koji je predvodio i duhovnu obnovu pred blagdan. Poruka uz sami blagdan jednostavna je i jasna, baš kao i reći će Don Robert, uvijek u kršćanstvu. Ono što je važno da bi se ta vjera osjetila kao autentična u odnosu prema Bogu, da smo korektni i dobri poput braća i sestara u odnosu jedni prema drugima. I to je zapravo temeljna poruka kršćanstva koju je objavio Isus Krist, eto koji nam je to omogućio ne samo svojim utjelovljenjem, nego i otajstvom krštenja koje primamo u crkvi. Tjedan za nama bio je od iznimnog značaja za djelatnike dubrovačke policije, dostojanstveno i u mislima s poginulim kolegama i kolegicama. Dan svoga zaštitnika su zaokružili molitvom i blagoslovom na svečanom misnom slavlju u župi Svetog Mihajla u Lapadu. Poštovani gledatelji, pratili ste tjednik Dubrovačke televizije. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav!